Hercegovačko-neretvanski kanton jedini je u federaciji koji nema zakon o zaštiti porodica s djecom. Akt čije je nedonošenje vlada godinama pravdala nedostatkom sredstava. U posljednje se vrijeme hvale stabilizacijom budžeta, pa su konačno pristupili izradi zakona koji reguliše stavke poput dječjih doplataka i porodiljskih naknada. Na isplatu čeka svaka majka. 400 maraka, koliko pomoć iznosi, vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona dodjeljuje na osnovu odluke koju svake godine donosi iznova. Kako to nije redovna stavka u budžetu, isplate traju mjesecima. Naknada, odnosno jednokratna pomoć, uskoro bi trebala postati zakonom zagarantovana. Kanton konačno priprema zakon o zaštiti porodica s djecom koji predviđa finansiranje opremanja djeteta, ali i mnogo važnije stavke poput dječjeg doplatka, naknade za majke u radnom odnosu te novčanu podršku za nezaposlene. Sva četiri prava kanton će koštati nešto više od 5 miliona maraka godišnje. Iako javnost pozdravlja činjenicu da će zakon konačno ugledati svjetlo dana, primjedbe već imaju mnogi. U skupštinskoj su se raspravi mogla čuti protivljenja brojnim odredbama, poput one po kojoj poslodavac prijavljuje povratak majke na posao, što mišljenja su može voditi ka zloupotrebi, ili one odredbe da roditelji neće moći dobiti dječji dodatak ukoliko im mjesečni prihodi po članu domaćinstva prelaze 15% od prosječne neto plaće u federaciji. Neke zakonske odredbe su zaista apsurdne, pogotovo vezano, na primjer, ukoliko porodica posjeduje putnički automobil, da ne može ostvariti dodatak na, da ne može ostvariti dječji dodatak.